Nisam primijetio to. I nisam dobio nikad informaciju do preksinoći kad smo bili u Botincu na tribini. Preksinoći. Na tribini. I rekao sam da ću doći. Ovaj tjedan tamo otišli smo i vidjeli ste što je. Stvarno da se čovjek zgrozi. Ne samo od toga da se može u gradu to dogoditi, tik uz vodozaštitno područje na poljoprivrednom zemljištu, nego više me pogodilo to što taj čovjek koji ima tu parcelu mu treba prije svega pomoći. To žalosti. I zato smo došli ovdje da tamo ne radimo problem kod tog čovjeka kojemu treba najviše pomoći. Kad njemu pomognemo da ćemo pomoći stanovnicima Botinca i svima nama. I budite sigurni da ćemo mi sada uključiti sve u proceduru da to riješimo na najkvalitetniji način. Da pomognemo čovjeku i otpeljamo to smeće tamo. I da tamo stavimo dovoljno instrumenta. Osiguravamo da se tamo više nikad ni kila bilo kakvog otpada ne. Evo, to je oko toga. Sve ćemo vas informirati na vrijeme. Ja se nadam za 2 tjedna da ćemo imati predlog rješenja na tome. Dok sve institucije ne naprave i ne proizvedu sve papire da bi to tamo otpeljali.